Ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo pokazati ljudi kako Husaberg izgleda poslije uređenja. Znači, puno toga sam kupio, puno toga sam stavio novoga na njega, budete to sve vidjeli. A prije videa ostavite like, subscribe i share. Zapratite me na Instagramu jer na Instagramu svaki mjesec budem stavljao na giveaway neke motocross stvari ili stvari za motor. Tako da samo me zapratite na Instagramu i sve ćete vidjeti. Znači giveaway svaki mjesec po jedna stvar za motor, tako da brzo svi na Instagram. Bacite like, idemo do 1000 lajkova. Eto, nemam šta drugo za reći nego uživajte u ovom videu jer motor iskreno mislim da je čak bolje od KTM-a uređen. Tako da znate šta to znači. Idemo vidjeti motor. My girl, so let me say you roll it, my girl. You love it when you bend and fold it. Now let me roll it and let me own it, my girl. Give you all the style that I have mastered. I say what, baby girl, that's my word. Give me the good loving that is preferred. You deserve it, so don't be scared. It's hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way. Znači ljudi, evo ga, tu je Husaberg. Znači reću vam sve cijene i sve ću vam reći. Samo pogledajte video, sve ću reći u videu. Znači, prva stvar, početi od prve stvari do zadnje šta sam sve kupio na njega. Prvo što mi je došlo su bile ove kao kraj ručki, znači kad se padne da se motor ne sjebe. Onda su mi došle ove naljepnice za felgu, znači 50-50 naljepnice za felge. Onda mi je došlo, znači ovi za amortizere, kao što vidite, znači navlake Bold. Sad, drugo što mi je došlo su bile treće u stvari naljepnice. Dakle se i naljepnice nove stavio, evo vidite i ovdje naljepnice, znači za felge naljepnice. Sad ću vam reći sve, znači cijenu svega. Ove naljepnice su me ispale oko 1100 kuna, sad ne znam koliko to eura, budem vam stavio sve u video. Ovo ovdje sam platio 10 eura, naljepnice za felge su bile 60 eura, ovo je bilo 50 eura, znači ovo je bilo 50 eura za amortizere. Ove sam naljepnice dobio uz, to dvoje sam dobio uz felge, tako da to sam sad tu nalijepio i kao što vidite ovdje, znači ovo mi iskreno baš jebeno izgleda. Napred mi je bio malo mi je bio prazan, tako da sam dodao ovu naljepnicu. Sad ću ga upali, budem ga provezo, da vidite kako jebeno izgledaju ove felge. Pola. I ja mislim da je to što sam ja kupio. Imam još skroz mali sitnica za složiti i to će onda biti to. Moramo još ove štitnike staviti i onda još naljepnice na te štitnike. Imam još za promijeniti svjetlo. Kupio sam žarulju, znači bolju žarulju nego što je sad unutra. Da to moram još staviti i mislim da više ništa ne moram staviti, iskreno. Znači gledajte ovo ljudi, ovo mi je najbolja stvar na motoru. Znači gledajte. Kromirano ovo što piše Bold, to mi tako dobro izgleda, baš brutalno. Ništa ljudi, idem se malo provesti da vidite kako to izgleda sa ovakvim felgama. Ništa ljudi, to je to od ovog videa. Ako ste uživjeli, ostavite like, subscribe i share. Odite na Instagram, zapratite me na Instagramu ako želite osvojiti giveaway. Tako da, eto, to je to. Bacite like, subscribe i share i vidimo se u sljedećem videu. U sljedećem videu će biti vjerojatno motovlog. Tako da vidimo se u sljedećem videu. Do tada veliki pozdrav ljudi. Ćao.